Služba civilne zaštite grada Tuzle ovom prilikom izvršila nabavku 2 vozila, jednog kamiona sa kranom koji je koštao 150.000 konvertibilnih maraka, jednog kombi vozila za prijevoz invalidnih osoba koji ćemo dati civilnoj zaštiti, odnosno Crvenom križu grada Tuzle, koji je koštao nekih 87.000 konvertibilnih maraka. I mislim da smo prvi u Bosni i Hercegovini koji smo nabavili jedno ovakvo vozilo gdje će transport invalidnih osoba pomoću ovog vozila biti apsolutno besplatan. Uz razumijevanje gradonačelnika i gradskog štaba civilne zaštite, mi smo uspjeli dobiti vozilo koje će biti svakodnevno na usluzi našim sugrađanima, dakle starijim osobama i invalidnim licima. Naravno, u svemu ovome ja želim da što manje imamo tog posla. Vozilo je namijenjeno i za evakuaciju u slučaju prirodne ili neke druge nesreće, prvenstveno znači za invalidna lica i starije osobe, iako tu ima prostora još 5 sjedišta pored vozača da možemo znači u slučaju neke potrebe imati veći broj lica. Mješovita specijalizovana jedinica, odnosno to odjeljenje za vatrogastvo, imati vozilo s kojim će spašavati znači ljude na terenu ukoliko vozilo sleti iz ceste, ode negdje malo dalje, imamo kran koji ćemo vratiti to vozilo, sve prepreke na putu koje budu možemo sa ovim vozilom da uklonimo sa saobraćajnica, znači to nam je vozilo trebalo. U slučaju da nam nedostaje još cisterni za vodu, možemo ubaciti cisternu, znači kranom gore na ovo vozilo i voziti vozu za građane, znači ono je multifunkcionalno.